Pozdrav dragi ljudi, ja sam Mato Topić, dobar dan, dobrodošli u novi video. Za početak šaljem odmah svima zagrljaj i vama starima i vama novima koji ste se priključili ove naše male obitelji. Za početak odmah jedna isprika, ovaj video neće biti običan kao i mnogi videi do sada gdje sam progovarao raznim nekim tematikama, što onako striktno ozbiljno, što možda i sa ozbiljnom i bitnom porukom, ali opet evo kroz tu neku šalu da te malo i nasmijem, da te malo ohrabrim. Video će biti dosta kraće, više onako poticajno informativne naravi. Želim te zamoliti, ukoliko si u mogućnosti, ukoliko želiš, ukoliko možeš od svoga suviška, da me podržiš u mome djelovanju, u mome radu. Iskreno, osjećam se onako glupo sad stati pred vas, još u meni ima tih nekih balkanskih tragova, znaš kako je to kod nas, kada staneš, kada nešto tražiš, kada nešto spominješ, novac, odmah sve se stavlja pod upitnik šta ti uopće želiš. Želim pred vas doći iskreno i sve staviti karte na stol. Dakle, evo gotovo godinu i pol dana djelujem, gotovo 300 video zapisa je izašlo u tom periodu, to je u prosjeku, ne znam koliko ni sam videa tjedno. Obradio sam jako puno tematika, više stotina sam dobio poruka, svjedočanstava, mnogih kojima su životi spaseni, mnogima kojima su brakovi spašeni, mnogima koji su izašli možda iz najcrnjih svojih životnih perioda, pa mnogih čak i svećenika koji su svjedočili da vjera, da njihovo svećeništvo opet iznova je oživjelo, da u mnoge domove se vratila molitva. U principu i kada sam razmišljao što i kako da krenem djelovati, rekao sam želim raditi na dobru, raditi oko dobra, dobro servirati, sada kakve god to vrste bilo. Često sam i kroz videe, ako se sjećate, znao govoriti, spominjati neke projekte, neke ideje, i kako i u svakom nekom životnom periodu budeš na nekom području dok ne stasaš, doslovce budeš zapravo na jednoj stepenici dok ne odlučiš da je vrijeme ići stepenicu dalje. Snimao sam, radio sam, velik je jako odaziv s obzirom da prije nisam bio izložen niti poznat javnosti. U godinu i pol dana, evo mi smo na pragu 20.000 ljudi, stvarno je to jedna ogromna i predivna vojska. Mnogi od vas ste također i podrška i mnogi od vas ste dotaknuti s ovime s čime sam djelovao i radio, i osjetim lagano da je vrijeme za korak dalje. Želio bi ići po Hrvatskoj, želio bi raditi priče sa ljudima, želio bi da glas onih koji ne može doći do drugih, da ja pomognem da taj glas dođe do vas. Razna zanimljiva svjedočanstva gdje bi doticao se tih nekih iskustava, gdje stvarno možemo vidjeti da Bog je bio na djelu. Želio bi izdati za početak barem koji single, pa onda i album. Imam doslovce 100 i nešto napisanih, uglazbljenih svojih autorskih pjesama. Pišem knjigu, maksimalno sam posvećen tome također, pišem tekstove. Jednostavno, osim što sam mladić, osim što imam 27 godina, osim što evo živim u Zagrebu, radim znači posao na puno radno vrijeme, sam si plaćam stan, sam si plaćam režije, jednostavno ne mogu dodatno izdvajati sada da ulažem u projekte. Projekti iziskuju jako puno financijskih sredstava, iza sebe nemam nikoga. Doživio sam i razna neka, a ne mogu reći razočarenja, ali mogu reći možda i polu razočarenja. Na neka vrata sam kucao, prezentirao sam svoje ideje i jednostavno vrata su ostala zatvorena, nisu se otvorila, i odlučio sam, s obzirom da od Uskrsa pa nadalje, do Uskrsa molimo još krunicu svako jutro, od Uskrsa pa nadalje htio bi stvarno onako raširiti jedra, otpustiti sidro i krenuti među valove, krenuti među oluje, krenuti jako zapravo, napraviti taj korak dalje. Ako ću negdje ići nešto snimat, ako me neko mora snimat, moraš platiti malo kameramanu, normalno neće niko raditi za zrak. Moraš uložiti još u opremu. Ako ćeš snimati nešto, koliko košta studio, snimanje, izdavanje? Htio bi, a jednostavno to je jedna još mala zapreka, i zato bi želio na neki način stvarati već neku podluku do Uskrsa, da vidim s čim bi otprilike mogao računati. Na koji način, kako možete pomoći? Pa prije svega, evo vidite po ovom gdje ispod piše ona ikonica pretplati se ili subscribe, pokraj piše pridružite se. Kada stisnete na to, izaći će vam 4 opcije gdje možete pomoći zapravo svojom malom donacijom, 30 kuna mjesečno, ili ako neko može više izdvojiti 75, 150 ili 400 kuna. Dakle, to je mjesečna pretplata gdje ćete podržati evo za sve moje projekte, za opremu koja mi je još potrebna da je mogu kupiti.
S druge strane, ta pretplata se može otkazati kada god vi to želite, tako da nećete sad potpisati ugovor na 2 godine. To je jedan od načina. Drugi od načina je, svako jutro imamo live prijenos uživo, možete stisnuti isto na onu malu novčanicu, tamo imate razne neke stikere, naljepnice, vi kada stisnete na to možete isto donirati, evo ne znam koliko ide, od 5 kuna pa nadalje, koliko je kako tko već u mogućnosti. Ili imate dole u opisu moga videa, dakle, konto gdje možete direktno možda jednokratno uplatiti iznos, kako već, koliko ko može i kako osjeća. Ukoliko neko ne može ili uopće to ne osjeća, šaljem za sve također zagrlja i sve najbolje. Naravno, ima također i drugih bitnih stvari, nismo svi u mogućnosti. Jednostavno, svi vi koji ste prepoznali, koji želite da nastavim, da zapravo ova priča tek zaživi, vjerujem da smo tek onako u prvoj brzini, da tek sad trebamo krenuti jako, potrebna mi je dakle vaša pomoć. Pomoć mi puno znači i svaka kuna će biti uložena u novu opremu, u nove projekte, tako da bez toga jednostavno ne mogu. Unaprijed se svima zahvaljujem, preporučam se u vaše molitve i vi ćete u mojim molitvama sigurno biti i vjerujem da će Bog obilato blagosloviti, evo, sve vas koji budete uspjeli izdvojiti nešto malo od sebe kako bi mogao doći do te neke financijske neovisnosti, kako bi još više mogao biti u fokusu oko svega onoga što radim, a zaista puno ideja imam, puno toga je na stolu, a jednostavno bez tog nekog financijskog injekcijskog segmenta jednostavno teško je bilo što stvoriti. Jedno je, kažem, kada ja sada sjednem ovako u sobi sam i snimam, naravno da to ne iziskuje nikakve neke velike troškove. S druge strane, ako želim sada izaći iz te svoje komfort zone, ako želim ići u svijet, ići nekako i našom zemljom i raditi priče, i trebat ću puno i suradnika, trebat ću puno i opreme više, dakle sve to iziskuje velike troškove, tako da evo, ukoliko tko može i želi, evo, stvarno hvala vam od srca. Mi svakako nastavljamo ujutro sa našim jutarnjim molitvama u 7 sati molitvom krunice, stvarno nas bude onako u zavidnom broju, između 500 i 600 ljudi diljem svijeta, što je stvarno onako predivno. Osim toga, izlazit će još videa kako kada stignem do Uskrsa, a onda od Uskrsa krećemo stvarno jako i veselim se svemu onome što je ispred nas. Vjerujem da tek krećemo i da velike priče su u pripremi. Svako dobro vam od srca, držite mi se, čuvajte mi se i to je to. Ajde, čao.